Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Ako je suditi prema jučerašnjoj konferenciji za medije, Romi u Slavonskom Brodu, ali i drugdje, mogu očekivati bolje dane. Naime, iz švedske organizacije IRIS odlučili su se na pomoć i suradnju s mrežom romskih udruga Slavonski Brod. Poboljšanje kvalitete života Roma, promocija zdravlja i infrastruktura. Sve to švedska organizacija IRIS nudi romskoj zajednici. Da je uistinu tako, najbolji je dokaz i potpisani ugovor o suradnji s mrežom romskih udruga Slavonski Brod, pa bi se zajednički trebalo puno toga odraditi. Počevši od samog obrazovanja za Rome, infrastrukture, urbanizacije, legalizacija naselja, romskih kuća, prava i zaštita nacionalnih manjina i prava i zaštita žena i djece. To je jedan veliki korak koji ćemo napraviti zajedno. Gospođa Jasmin Novak, koja je koordinatorica ispred IRIS-a za Republiku Hrvatsku, a za područje Republike Hrvatske je gospođa Anita Opača Krpan. Zajedno s nama, koja je i dugogodišnja, ajmo reći, suradnica koja radi na ovim silnim terenima, svakodnevno se susrećemo sa poteškoćama Roma u Republici Hrvatskoj. U Nacionalnom forumu nisu dugo čekali na novu konferenciju za medije na kojoj su iskazali svoju zabrinutost situacijom u gradskim školama i vrtićima. Što se tiče asistenata, niti jedan neće ući u brodske učionice. Što se tiče vrtića, borave ih gotovo 40, gdje su uvjeti za 20, istaknula je koordinatorica Nacionalnog foruma za Slavonski Brod i Brodsko-posavsku županiju Slavica Lemajić. Odlukom gradske uprave ove godine su zbog nedostatka prostora za smještaj djece u vrtić, a posebno djece predškolske dobi u vrtiće, smjestili puno veći broj od dozvoljenog. S druge strane, u obližnjoj Požegi situacija je daleko povoljnija, pa se govori o čak 32 novozaposlena asistenta za pomoć učenicima s poteškoćama, čiji će rad financirati socijalni fond Europske unije. Zašto se putem europskih fondova, a moguće je, kako je pokazala i Požega, trajno i kvalitetno ne riješi pitanje školske ustanove za djecu s poteškoćama u razvoju? Zašto se proračunski novci koji su namijenjeni za dnevni boravak djece u školama ne koriste upravo zato, nego se roditeljima želi natovariti sav trošak? Zašto se novi vrtići ne grade novcima europskih fondova? I na stotine zašto uvijek isti odgovor. Zato što gradonačelnik grada Slavonskog Broda ne zna raditi svoj posao. Dan neovisnosti neformalnim druženjem u opuštenoj atmosferi jučer su obilježili članovi Slavonsko-brodske Hrvatske demokratske zajednice. Cjelodnevno druženje bilo je upotpunjeno turnirima u malom nogometu i beli, igranju šaha, razgovoru i šali. U turnirima su sudjelovali temeljni ogranci stranke, a najbolja u malom nogometu bila je ekipa temeljnog ogranka Josip Rimac. Iako discipline nisu bile isključivo natjecateljskog karaktera, u beli je ipak najbolji uspjeh ostvarila ekipa temeljnog ogranka Podvinje. U prigodi obilježavanja 25 godina postojanja HDZ-a najvjernijim članovima kluba utemeljitelja HDZ-a dr. Franjo Tuđman dodijeljene su zahvalnice za njihov doprinos stranci. Sretni smo da možemo iskoristiti ovako lijep dan za državni praznik, da možemo okupiti malo članove Hrvatske demokratske zajednice, simpatizere, prijatelje, rodbinu, dakle sve ljude koji imaju jednu pozitivnu, dobru energiju, da iskoristimo za druženje i da proslavimo ovaj dan na dostojanstven način. Dopustimo si mašti na volju i kreativnost proradi, uvijek je tu standardan već nogomet koji pobuđuje najveći interes od naših članova i temeljnih ogranaka, tako da je kompletan turnir sa svih 16 temeljnih ogranaka participiraju sa svojim ekipama. Tu je šah, tu je potezanje konopa, najvjerojatnije će biti streličarstvo, kartanje bele. U natjecanju druge Hrvatske nogometne lige grad Slavonski Brod ima samo jednog igrača i to 23-godišnjeg Marka Perkovića koji nastupa za Vinkovačku Cibaliju. U drugoj ligi je i njegov bivši suigrač iz vremena dok su zajedno bili u Marsoni Tomislav Puljašić koji je iz Gundinaca, a koji nastupa za Hrvatski dragovoljac iz Zagreba. Upravo su se ove srijede u 10. kolu u Sigetu sastali dragovoljac i Cibalija te je završilo bez pobjednika 2-2. Taj bolje Vinkovčane na ljestvici spustio na četvrto mjesto te imaju isti broj bodova kao i druga Gorica te treće Sesvete. Perković u ovoj sezoni igra vrlo dobro te je do sada postigao i 2 gola.
A moram naglasiti da smo sad četvrti, da smo bili prvi nedodirljivi, ajmo reći, do 6-7 kola kad je nastao određeni pad od dva poraza. Tako da je sad ovaj bod, ajmo reći, ne znam koliko dobar, jučer smo zaslužili pobjedu, ali bitno je da se negativni niz prekine. Nadam se pobjedi protiv Imotskog. Do kraja dana očekuje nas pretežno sunčano i iznadprosječno toplo vrijeme. Vjetar slabi, povremeno umjeren jugoistočni. Najviša dnevna temperatura zraka uglavnom između 21 i 26 Celzijevih stupnjeva. Bilo je to sve u ovom pregledu vijesti. Hvala za pozornost. Lijep pozdrav.